14. listopada 1895. godine u Zagrebu svečano je otvoreno Hrvatsko narodno kazalište. Neobarokna zgrada remek djelo je kasnog historicizma dvojice arhitekata. Bio je to austrijski Ferdinand Fellner i njemački Hermann Helmer. Gradnja kazališta bila je vrlo skupa, što zapravo i ne bi trebalo čuditi. Sve je počelo donacijom baruna Jelačića i bogataša koji su se željeli istaknuti, ali nastavilo se novcem prikupljenim od građanstva koji su, naravno, što je i logično, gradnju kazališta smatrali nacionalnim ponosom. No, sve što su skupili bio je zapravo samo sitniš, sve dok Kuen Hedervari i njegovi savjetnici, među kojima je poznati i Izidor Kršnjavi, nisu konačnici zaokružili financijsku konstrukciju za gradnju kazališta. Kazalište je svečano otvoreno 14. listopada, kao što sam već rekla, 1895. A tada je priređena pompa kakvu Zagreb do tada još vidio nije. Točno u 14 sati Franjo Josip je na balkonu pred masom građana simbolično izveo zadnji udarac srebrnim čekićem, što ga je za tu prigodu dao izraditi kipar Frangeš Mihanović. Prva svečana predstava, također u nazočnosti cara i brojnih uzvanika, u novoj je zgradi održana u 7 sati na večer. Izvedbom Slava umjetnosti, koja je bila alegorijski scenski prolog u 3 slike Stjepana Miletića uz glazbu plemenitog Ivana Zajca. Naravno da su nastupili svi prvaci drame i baleta, te 8. slika Zajčeve opere Nikola Šubić Zrinski. Na prijedlog intendanta Stjepana Miletića, svečani zastor za novo kazalište izradio je Vlaho Bukovac, preporod hrvatske književnosti i umjetnosti, danas poznat pod imenom Hrvatski narodni preporod. A na ulazu u zgradu kazališta nalazi se glasoviti Zdenad života, rad hrvatskog kipara Ivana Meštrovića iz godine 1905. godine, no međutim Zdenad života tamo ispred zgrade kazališta postavljen je 1912. godine. I sad ćemo se uputiti prema Zdencu života.